Utemeljena je 1842. godine sa svrhom promicanja nacionalnog i kulturnog identiteta u područjima umjetničkog, znanstvenog i duhovnog stvaralaštva, gospodarstva i javnog života. Ciljevi Matice Hrvatske i danas su isti. Promijenila je nekoliko država, nosila se s brojnim izazovima i u svemu tome opstala i ostala važna, ističe predsjednik Miro Gavran. Posebno puno je, kaže, učinjeno u zadnje vrijeme, a rade na tome da budu moderni, te se otvaraju prema mladima. Ako vam samo kažem da smo ovog rujna pokrenuli prvi festival knjige u Matici Hrvatskoj i u 4 dana organizirali 39 promocija, od kojih su 28 upravo ogranci, jedan od njih je bio i ogranak iz Osijeka, iznijeli, plus 6 izdavačkih kuća bliskih onome što Matica objavljuje. Ako vam kažem da smo nabavili opremu, kupili kamere, krenuli u svoj podcast, krenuli u tribine sučeljavanja u Matici Hrvatskoj, gdje smo napravili recimo 8 vrlo ozbiljnih tribina od euro da ili ne, do ovo rad nedeljom ili ne nedeljom, do demografskog pitanja, ni od jedne teme znači ne bježimo. Ono po čemu je Matica najpoznatija je njena izdavačka djelatnost. Prva Matičina knjiga objavljena 1844. bio je Gundulićev Osman s dopunom Ivana Mažuranića. Slijedi potom Demetrova Teuta, tiskana iste godine u Beču, jer bi je domaća cenzura bila zabranila. Od onda do danas, ne samo u središnjici, gdje je izdavačka djelatnost presudna u stvari, nego i u ograncima, mnogi ogranci imaju bogatu izdavačku djelatnost, to je nešto od čega ne odustajemo. Ono što je bitno, da se može sa sigurnošću reći da nije Matice Hrvatske u nekim gradovima uopće izdavačke djelatnosti ne bi bilo. Ona je gotovo jedini, negdje jedini izdavač, a negdje je jedan od najvažnijih. Matica broji 102 ogranka u zemlji, a ima ih i izvan Lijepe naše. Jedan od najvažnijih i najaktivnijih je osječki. Želimo zapravo vrlo aktivno participirati u kulturnom životu grada Osijeka i na jedan najotvoreniji, zapravo najetičniji mogući način, bazirajući se na primarno stručnosti i profesionalnosti. Ono što je zapravo na neki način perjanica našeg grada, to je naš časopis Književna revija, koja vam kontinuirano izlazi od 1961. godine. Dakle, nema takvog časopisa u Hrvatskoj. Matica Hrvatska mogla se čuti na proslavi 180. godišnjice, ima važnu ulogu u životu Osječko-baranjske županije i grada Osijeka. Matica Hrvatska zapravo je perjanica kulturnog i nacionalnog identiteta Hrvatske kroz svih ovih 180 godina. Kao što znamo, Matica Hrvatska je najstarija kulturna ustanova u Hrvatskoj, isto tako jedan od najvažnijih i najvećih nakladnika književnih djela i časopisa, znanstvenih članaka i ostaloga, što definitivno definira sve nas, našu kulturu i sve ono što zapravo hrvatska kultura jest. Teško je sve pobrojati što je obilježilo Maticu u recentnije vrijeme, no bez sumnje kao jednu od najvažnijih aktivnosti ističu izradu nacrta zakona o hrvatskom jeziku te radu na projektu Povijest Hrvata u 7 knjiga.